objedinjenom hitnom bolničkom prijemu nalazit će se ambulante hitnih prijema i službe za interne bolesti, službe za kirurške bolesti, odjela za neurologiju, odjela za otorinolaringologiju, odjela za urologiju i odjela za oftalmologiju i optometriju. Koliko je ovaj objekat bitan, to ćete danas vidjeti, koliko je skladno izgrađen i opremljen. Naravno, trebamo dobiti suglasnost Ministarstva zdravstva za registracijom nove djelatnosti, a to je djelatnost objedinjenog hitnog bolničkog prijema, dnevne bolnice i jednodnevne kirurgije. Ali ono što je najbitnije je to da će upravo ovaj objekat dovesti do toga da će bolnica doslovno mijenjati svoj način rada. Već sama ta činjenica da bolnica mijenja svoj način rada dovoljno govori o bitnosti ovog objekta.